Nastavljamo govoriti o prioritetima banjalučkih mjesnih zajednica. Ovaj put, ovog utorka, sa nama u studiju je Milan Granula, predsjednik savjeta mjesne zajednice Lauš 2. Gospodine Granula, dobroveče i dobrodošli u Banjalučku hroniku. Bolje vas našao, pozdravljam vas i vašu ekipu i gledalce. Hvala puno. Evo na samom početku da vas pitam, šta su to prioriteti mjesne zajednice Lauš 2 za narednu, odnosno 2018. godinu? Pa evo, kao prvi među jednakima ispred savjeta mjesne zajednice Lauš 2, kog u ovom novom četverogodišnjem mandatu čini jedna dobra i konstruktivna ekipa koju ovom prilikom i pozdravljam, mogu prije svega da kažem da je naša mjesna zajednica nakon podjele Lauša na dvije cjeline, a koja se desila prije nekih 10 godina, u neku ruku ostala i specifična po mnogim parametrima koji treba da čine jednu mjesnu zajednicu. Krucijalni problem tu se ogleda u činjenici da kao gradska mjesna zajednica imamo ubjedljivo najviše zasadne iskorištene površine na našoj teritoriji, a radi se o neriješenim imovinsko-pravnim odnosima nad zemljištem koje pokriva skoro pa 50% cjelokupne teritorije naše mjesne zajednice. Više uzroka tih problema koji su se tu izdešavali, od kojih bi samo naglasio neke svoje vrsne rupe u zakonskim aktima u privatizacionom procesu, jer se radi o prastaroj zemljoradničkoj zadruzi Agropromet, koja postoji za sad samo na papiru, više i ne postoji u tom nekom fizičkom obliku, aspektu da nešto bilo šta radi. A s druge strane, i tog modernog fenomena zvani privatna svojina, zbog kog je upravo taj spor između grada i zemljoradničke zadruge, koje je tamo nekih 60. i 70. godina to zemljište dodijeljeno na korištenje, još uvijek nije riješeno. Upravo na tom zemljištu su godinama i predviđani svi kapitalniji projekti na prostoru naše mjesne zajednice, poput našeg dugo očekivanog i sportsko-rekreativnog centra, izgradnje saobraćajnica, izgradnje fekalne oborinske kanalizacije sa dijela Jovana Raškovića od Paprikovca prema ulici Vida Simurića i od Vida Simurića dole prema Riječici Crkvena, izgradnje stambeno-poslovnih prostora i sl. Upravo tu i leži većinski potencijal razvoja naše mjesne zajednice, a za čiju realizaciju smo, nažalost, nas kao građana te mjesne zajednice, a i gradske uprave koja ima i volju i želju da to realizuje, ipak primorani da čekamo te sve sudske epiloge koji ko zna kad će da se i završi. Ipak, sa druge strane, na sreću, mnogi naseljeni dijelovi našeg dijela mjesne zajednice, dakle, govorimo o desnoj strani vamo gdje je crkva, su relativno friške gradnje, tako da su dosta u odnosu na neke druge mjesne zajednice planski i uređenije. Stoga smo se mi za narednu budžetsku godinu upravo i fokusirali na veći broj, a manjih sa finansijskog aspekta projekata u smislu tih prioriteta koje smo i predložili gradskoj upravi, poput dovršavanja javne rasvjete na tri lokacije, to je nešto sitno, inače smo i zadovoljni pokrivenošću javnom rasvjetom na području naše mjesne zajednice, modernizaciju dvije ulice, izgradnju potpunog zida u jednom dijelu ulice Bosi Živković, kao i dijelu Sanske ulice uz izgradnju stepeništa, asfaltiranje, možda najprioritetnije, dva kraća kraka ulice Jovana Rašković koji naginju ka nama i pripadaju Laušu 2, rekonstrukcija trotoara od kružnog toka do Sirana, kao i izgradnja autobuskog stajališta, odnosno izmještanje, pravljenje proširenja autobuskog stajališta posle semafora kod Sirana koji se nalazi na magistralnoj cesti, a to je sve i vezano za izgradnju kružnog toka kod Sirana, na tom potezu koji je u planu i koji je pod ingerencijom ne samo grada, već i Republičke direkcije za puteve. I naravno, čekajući upravo rješavanje to napokon imovinsko-pravnih odnosa na području tog zemljišta zemljoradničke zadruge, očekujemo da kad se to završi također i izgradnju centralnog jednog dječjeg igrališta na tom potezu, a po projektu društveno odgovornih kompanija koji je za sad gradska uprava zajedno sa gradonačelnikom uspješno realizuje na cjelokupnom području grada. Evo, čini se, stiče se utisak kako će u mjesnoj zajednici Lauš 2 biti dosta posla za narednu godinu. Pa evo, recite mi kako ste zadovoljni do sadašnjom saradnjom sa gradskom upravom? Pa evo, aktivnosti ove aktualne gradske uprave na jačanju uloge i vraćanju uloge savjeta mjesne zajednice na svoje mjesto su sada već vidljivi na čitavom području grada. Upravo zahvaljujući, evo, kao primjer dobroj saradnje našeg savjeta, gradske uprave i UNDP-a, pod finansiranjem švedske i švicarske vlade, ušli smo i mi, kao mjesna zajednica Lauš 2, u projekat jačanja uloge savjeta mjesne zajednice, koji je na dugoročnoj osnovi, a već sad smo uspješno realizovali obezbjeđenje informatičke opreme za potrebe naše mjesne zajednice, kao i izgradnju jednog dječjeg igrališta kod ulice doktora Koste Krsmanovića. Tu je, tražili smo uporno jedinu slobodnu parcelu opštinsku na kojoj se može nešto igrati, jer da se ponovo vratim na te probleme imovinsko-pravne gdje je najveći dio zemljišta na kom bi se trebalo graditi, ali još nije riješen. Dakle,
i to igralište treba da bude realizovano na proljeće. Prošli smo taj projekat, sredstva su obezbijeđena i čekamo proljeće da se kreće sa tom izgradnjom. Dugo očekivano da Lavoš dobije i to dječje igralište. Kako ste zadovoljni saradnjom sa odjeljenjima na čijem su čelu gospodin Sandić i gospodin Bilčar? Pa evo, na ovakvim primjerima se upravo i osjeti ta vizija, misija ove aktualne gradske uprave je da savjet mjesne zajednice više ne bude samo to neko mrtvo slovo na papiru, već upravo je najbitnija spona između građana, njihovih želja koje nekad znaju biti realne, a i nerealne. Upravo evo, želje su nama sviju da se nešto izgradi na području Lavoša, ali evo vidite da imamo problem sa imovinsko-pravnim odnosima, dakle to moramo čekati, to gradska uprava također mora da čeka na rješavanje tog, jer to se tiče sudskih stvari. Ali to je upravo, dakle, ta misija gradske uprave se osjeti tačno na cijelom području grada, pa tako i na području mjesne zajednice Lavoš 2, da savjet mjesne zajednice vraća polako tu svoju ulogu, da bude spona između građana i gradske uprave, nadležnih resora, svih, pa i gospodina Bilčara i Sandića i svih drugih resora. Evo, bila je i rasprava, javna rasprava o nacrtu budžeta za narednu godinu upravo i u mjesnoj zajednici Lavoš 2. Pa recite mi, šta je ono što ste nekako predložili nadležni? Pa dobro, javna rasprava o nacrtu budžeta je, nacrt budžeta je planski dokument. On po planu je bio izlagan, javna rasprava je bila na par mjesnih zajednica i centrala u Banskom dvoru. Više bi se ja opet fokusirao na naredna dva dokumenta, u stvari iz kojih i proističe nacrt budžeta, to su program uređenja gradskog građevinskog zemljišta i program zajedničke komunalne potrošnje. Na osnovu toga se i formira taj neki budžet, dakle sredstva, da bi se nešto obezbijedilo. Jedna rasprava je na Lavošu protekla u demokratskom duhu, bilo je dosta prisutnih građana, predlagali su razno razne i želje i projekte, s tim da opet vraćam se na ulogu savjeta mjesne zajednice koji treba upravo i da filtrira tako te neke želje i projekte, da se jednostavno kroz dovoljno optimalan protok informacija od želja građana, odluke savjeta mjesne zajednice i komunikacije sa gradskom upravom, da se isfiltriraju svi oni projekti koji su realni da se uopšte i ostvari. Čak za neke stvari možda i postoje sredstva, ali evo, na primjeru neriješenih imovinsko-pravnih odnosa je nemoguće uraditi. Dakle, definitivno će biti dosta posla za narednu godinu. Jasne. Naša ekipa će svakako propratiti šta će se tu dešavati u mjesnoj zajednici Lavoš. Bićemo veoma zahvalni. A mi se svakako vidimo onda nekom drugom prilikom i hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i bili gost Banja Luške hronike. Hvala i vama. Hvala i vama. A mi u nastavku također govorimo o javnim raspravama. Da li su one zastarjele na ovakav način kako se prezentuju ili ne, pogledajte u našem narednom prilogu.